Stari grad Ledenice smješten je na 379 metara visokom brijegu kraj istoimenog mjesta, 8 km istočno od Novog Vinodolskog. Leži na staroj cesti koja je od antičkog doba povezivala današnje gradove Senj i Rijeku. U izvorima se prvi put spominje 1248. te ponovno 1288. u Vinodolskom zakoniku kao jedan od 9 vinodolskih kaštela. U tom razdoblju nalazio se u posjedu knezova Krčkih, poslije Frankopana. Ostaci kaštela nalaze se na najvišoj točki grebena kojim završava sa sviju strana dugačko i usko te stožasto strmo brdo Gradina. To je bio složeni utvrđeni kompleks, dimenzija 85 metara puta 28 metara, koji se sastojao od jezgre na jugoistočnoj polovici te utvrđenog predgrađa na sjeverozapadnoj polovici kompleksa. Jezgra Ledenica manja je utvrda trapezasta tlocrta. Na sjevernom i istočnom uglu nalazile su se kule potkovičasta tlocrta, dok se na zapadnom uglu nalaze ostaci kule kvadratnog tlocrta, kroz čije prizemlje vodio glavni ulaz u kaštel. Cijelom dužinom jezgre proteže se palaz, koji dijeli jezgru na 2 manja dvorišta. U sklopu nekadašnjeg palasa nalaze se ostaci gradske kapele. Vjerovali ili ne, Hrvatska ima više od 1000 utvrda. Više o utvrdama Hrvatske možete pronaći u leksikonu Utvrda Hrvatske, kojeg možete naručiti putem poveznice u opisu videa.